Velika sala za sastanke u zgradi Prijedorske gradske uprave danas je bila ispunjena dječjim žamorom i smijehom. Povod je tradicionalni prijem za djecu iz vrtića Radost kod gradonačelnika Marka Pavića, koji se organizuje u okviru Dječje nedjelje. Kako kaže Pavić, za jednog gradonačelnika nema veće radosti od ovakvih sastanaka sa najmlađim sugrađanima. Veliko je zadovoljstvo da ova mladost, da ovaj osmijeh uđe u zgradu grada Prijedora. Ja se izuzetno lijepo osjećam. Ovo su najljepše stranke koje čovjek može primiti. Mi u gradu zaista pokušavamo punu pažnju dati djeci, predškolskom odgoju, dječjem vrtiću. Dosta smo toga renovirali, napravili, imaju odlične uslove za rad. On je mališanima poručio da moraju da dobro uče i slušaju svoje vaspitače kako bi bili uspješni odrasli ljudi. Dušanka Božić, direktor vrtića Radost, rekla je da su ove posjete prilika da se djeca upoznaju sa tim šta je posao jednog gradonačelnika. Ovo je uvijek prilika da se ispričamo, pozdravimo djeca, evo čujete, kažu jedva čekamo. Oni znaju iz priča šta je gradonačelnik, ko je on, šta nam radi. Oni puno očekuju od gradonačelnika grada. Kao prvo, da ih poštuje, da im omogući da ispune svoja prava, da što više djece bude u vrtići, to ćemo mi danas reći. Hvala lijepo što nas je pozvao. Prije svega htjela bih da zahvalim roditeljima što su uz nas u svakoj situaciji, što nas podstiču u lijepim aktivnostima. Djeci su uručeni i prigodni pokloni, a oni su gradonačelniku uzvratili sa nekoliko lijepih recitacija. Djecu vrtića Radost tog dana su posjetili i zaposleni u Narodnoj biblioteci Ćirilo i Metodije, koji su za njih pripremili čitanje priča. Kako kažu iz ove institucije, cilj je da se pokaže da je biblioteka institucija u kojoj može da se nađe znanje i odgovori na mnoga pitanja koja se nalaze u dječjim glavama.